Šesta osnovna, najveća osnovna škola u Varaždinu, napokon je riješila kronični nedostatak prostora. Dogradnjom su stvoreni uvjeti za jednosmjensku nastavu, a izgradnjom dvorana je bitno bolji uvjeti za održavanje nastave tjelesne i zdravstvene kulture. U svakom slučaju, ova nova dvorana došla je kao dugogodišnje iščekivanje svih naših učenika, učitelja, ali i naših roditelja i rekao bi ove lokalne zajednice u kojoj se škola nalazi i čiji dio želi biti. Izgrađena je nova dvodjelna dvorana, izgrađene su nove učionice biologije, kemije, informatike, sve sa pripadajućim kabinetima, nova multimedijska knjižnica koja postaje centralni dio škole, dio u kojem će se okupljati svi njezini i učenici i učitelji, gdje će moći istraživati, čitati. Proširena je blagovonica, na taj način su učenicima omogućen jedan redovitiji, normalni način sudjelovanja u užini, sudjelovanja u ručku. Po prvi puta će naši učenici moći sjediti za vrijeme užine i za vrijeme ručka. Prošireni su kapaciteti zbornice koja stvarno mora odgovarati ukupnom broju zaposlenika. Ovdje imamo 100 zaposlenika, 800 učenika, od toga je 55 učitelja, 10 učitelja u produženom boravku, puno je tu asistenata, puno je tu pripravnika u školi. I također ono što me posebno veseli, uređeni su posebni specijalizirani kabineti koji će omogućiti našim učenicima eksperimentalnu problemsku istraživačku nastavu, a to je ono radi čega smo mi zaista i ovdje. Na svečanosti otvorenja novih školskih prostora učenici su na zabavan i duhovit način pokazali što znaju i umiju, a među brojnom publikom bila je i ministrica znanosti i obrazovanja. Pa evo, to je začestitati kako ravnatelju škole, tako naravno i osnivaču gradu Varaždinu, s obzirom da je ovo naša škola za život od prošle godine iz eksperimentalnog programa. Nama je izuzetno važno, meni osobno, da je to sada i prostor za život, znači ne samo u prenesenom, nego u osnovnom smislu. Ono što se ovdje pokazuje da osnivač skrbi o školi, što je i zadaća osnivača, a s druge strane i kroz protekli period mi smo ulagali ne samo u eksperimentalne škole, od kojih je jedna od tih 74 škola je i šesta osnovna škola u Varaždinu, nego smo zapravo se trudili u ove protekle dvije godine ulagati i u opremu i u edukaciju, a to zajedno sa dobrim sinergijskim ulaganjem osnivača evo rezultira ovakvoj prekrasnoj školi, koja ne samo da ima izvrsne prostore, nego izvrsne rezultate. I vidi se stvarno briga u smislu da škola brine i o onima koji su daroviti i onim djeci s teškoćama, brine i na način da sudjeluju u humanitarnim akcijama, ali ta suradnja i taj žar se vidi, velim, i kad dođete u bilo kom trenutku u školu, i ja se nadam da će tako biti i dalje. Dogradnja škole vrijedna je više od 15 milijuna kuna, a u cijelosti je financirao grad Varaždin. Dakle, trojaka je vrijednost izgradnje ovih prostora i športske dvorane. Prije svega, mi smo ovime zaključili kompletnu izgradnju škola koje su sada sve u jednoj smjeni i još smo uvijek, još ćemo nažalost dugo biti jedini hrvatski grad u kojem sva djeca i roditelji, naravno pa i nastavnici, rade u jednoj smjeni. Druga vrijednost je činjenica da je ova škola, koja je jedna od ponajboljih škola uopće u Hrvatskoj, dobila konačno suvremenu knjižnicu i suvremene kabinete za STEM područje, dakle biologije, kemije, fizike. I naravno, treća vrijednost je da ovom športskom dvoranom i naši varaždinski sportaši, osobito športski podmladak i drugi, dobivaju konačno dvoranu koju će moći koristiti, jer imamo u ovom trenutku premalo dvorana. Novi školski prostori pružit će i bolje mogućnosti za stjecanje znanja te još bolje rezultate učenika.